Republika Hrvatska je po svojim osnovnim gospodarskim, zemljopisnim, demografskim i mnogim drugim obilježjima mala zemlja u svjetskim razmjerima. No prema stupnju regionalnih razlika Hrvatska se nalazi na visokom 4. mjestu u usporedbi sa 24 zemlje članice u koje nisu uključena Malta, Luksemburg i Cipar zbog male površine. Zato se može zaključiti da su regionalne razlike u Hrvatskoj doista izniman društveno-gospodarski problem, ne samo iz domaće već i iz europske perspektive. Hrvatska se usporedo s postizanjem neovisnosti suočila s brojnim nepogodnostima, što zbog ratnih razaranja tijekom Domovinskog rata, što zbog neshvatljive i neprihvatljive politike zapostavljanja od strane središnje državne vlasti posebno je teško stradala Slavonija i Baranja. Slavonija i Baranja od nekad najbogatijeg i najrazvijenijeg područja Republike Hrvatske postala je njena najsiromašnija, najzapostavljenija i najnerazvijenija regija. Danas nema nikoga u Hrvatskoj tko ne prihvaća točnost ove konstatacije. A i kako bi itko mogao osporiti to kada podaci govore sami za sebe? U prilog tome evo i nekoliko konkretnih pokazatelja. Usporedni pregled BDP-a po županijama Republike Hrvatske u odnosu na prosjek Europske unije, 27 članica. Kao mjerilo uzimamo podatak prema kojem je prosječni BDP po stanovniku za 27 zemalja Europske unije 23.500 eura. Po hrvatskim županijama situacija je sljedeća. Daleko najveći BDP po glavi stanovnika u Hrvatskoj ima grad Zagreb u iznosu od 25.800 eura, odnosno 110% prosjeka članica Europske unije. Uvjerljivo na posljednjim mjestima te ljestvice razvijenosti nalaze se 4 slavonsko-baranjske županije, Brodsko-posavska, Vukovarsko-srijemska, Požeško-slavonska i Virovitičko-podravska županija s BDP-om od 34% prosjeka Europske unije do 40% prosjeka Europske unije, s tim da je 5. slavonsko-baranjska županija, Osječko-baranjska, u sredini ljestvice razvijenosti sa 11.800 eura, odnosno 50% prosjeka članica Europske unije. Ukupno gledajući, prema ovim pokazateljima, cijela regija Slavonije i Baranja je uvjerljivo najnerazvijenija u Republici Hrvatskoj s prosječnim BDP-om koji iznosi samo 64% prosječnog BDP-a Republike Hrvatske, odnosno 40% BDP-a članica Europske unije. Ima u tom pogledu pokazatelja koji su ili još porazniji ili neznatno bolji za Slavoniju i Baranju, no svima je zajedničko jedno. Slavonija i Baranja je uvjerljivo najnerazvijenija regija u Republici Hrvatskoj. Prije ove današnje podjele na dvije statističke regije, Republika Hrvatska je bila podijeljena na 3 NUC2 regije. Na sjeverozapadnu Hrvatsku, na jadransku Hrvatsku i na središnju i istočnu, odnosno panonsku Hrvatsku. Sjeverozapadna Hrvatska koju su činile Varaždinska, Međimurska, Krapinsko-zagorska, Koprivničko-križevačka, Zagrebačka županija i grad Zagreb s približno 1.600.000 stanovnika i BDP-om u razini od 78,3 prosjeka BDP-a po glavi stanovnika zemalja članica Europske unije, umjetno bi se reklo da su pokazatelji bili dobri za njih. Međutim, ovi pokazatelji za sjeverozapadnu Hrvatsku ne prikazuju realno stanje stvari. Naime, ovoj dosadašnjoj statističkoj regiji prosjek je u svim pokazateljima izrazito dizao grad Zagreb. Bez grada Zagreba krvna slika razvijenosti i ove regije je znatno drugačija i to lošija. Ako uzmemo u obzir već navedene podatke o prosječnom BDP-u županija koje čine tu regiju, tada ta sjeverozapadna regija bez grada Zagreba predstavlja također slabije razvijenu regiju s prosječnim BDP-om od 81,2% prosjeka Hrvatske, odnosno svega 50,2% prosjeka BDP-a članica Europske unije. Lako je zaključiti da grad Zagreb sa svojim BDP-om koji iznosi 177% prosjeka BDP-a Hrvatske, odnosno 110% BDP-a članica Europske unije, čini i ovu sjeverozapadnu hrvatsku regiju umjetno bogatijom i razvijenijom nego što ona uistinu jest. Prema određenim tvrdnjama znanstvenika čak bi se moglo tvrditi da Hrvatska u proteklom desetljeću da se razvila u gospodarski monocentrično gospodarstvo s dominantnim učešćem Zagreba. Grad Zagreb s iznosom od 6,7 milijardi kuna ima 7,5 puta veći proračun od svih 5 slavonsko-baranjskih županija zajedno, odnosno sve slavonsko-baranjske županije zajedno imaju proračun koji iznosi samo 13,3% zagrebačkog proračuna. Sve su ovo pokazatelji koji govore sami za sebe. Već sam ranije rekao kako smo u pripremi ove rasprave koristili brojne kako domaće tako i strane izvore. Među brojnim dijelima i radovima koje smo čitali i analizirali nalazi se jedan posebno zanimljiv rad, a to je doktorska dizertacija s Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Splitu pod nazivom "Čimbenici regionalnog
razvoja i regionalnih nejednakosti u Republici Hrvatskoj. Autor je evo današnji zamjenik ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije dr. Jakša Puljiz kojeg pozdravljam jer sam na početku to zaboravio, a mentor mu je bio današnji potpredsjednik Vlade i ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije profesor Branko Grčić. I moram priznati da su nas podaci upravo iz vašeg rada, gospodine zamjeniče ministra, izrazito snažno uvjerili u točnost naših tvrdnji kako je ovakva statistička podjela na dvije statističke regije u kojoj je bogati Zagreb spojen sa siromašnom Slavonijom i Baranjom na veliku štetu baš Slavonije i Baranje. Među brojnim konstatacijama koje u vašem radu potvrđuju kako je razlika u razvoju između grada Zagreba i ostalih manje razvijenih regija, prije svega Slavonije i Baranje, zabrinjavajuće ogromna, citirat ću samo jednu konstataciju iz vaše spomenute dizertacije. Citiram: upravo je brzi rast BDP-a grada Zagreba glavni uzrok za porast regionalnih razlika. Drugim riječima, na grad Zagreb otpada oko 40% ukupnih regionalnih razlika prema BDP-u po stanovniku. 74. stranica vaše doktorske dizertacije. I što je sada istina? Ono što ste pisali dok ste hrvatsku stvarnost promatrali izvan Zagreba i Splita ili ovo što sada hrvatskim građanima pokušavate nametnuti kao istinu kad govorite iz Zagreba? Što se to u razvijenosti Zagreba i nerazvijenosti Slavonije i Baranje i drugih hrvatskih regija promijenilo u odnosu na vrijeme dok niste obnašali vlast i na vrijeme otkada sjedite u Banskim dvorima? Treba li ovome dodati i već spomenutu opće poznatu činjenicu da je potpredsjednik Vlade gospodin Branko Grčić, glavni ekonomski strateg SDP-a, u predizbornom planu 21 izričito naveo da se Hrvatsku treba podijeliti ne na 3 već na 5 statističkih regija, a onda za samo mjesec dana u prosincu kad ste stupili na vlast u programu Vlade Republike Hrvatske umjesto podjele na 5 statističkih regija evo dobili smo sada podjelu ne niti na one 3 već na 2 statističke regije. Nakon iznošenja ovih bitnih statističkih pokazatelja koji zorno prikazuju ogromne razlike u stupnju razvijenosti pojedinih hrvatskih regija, a s obzirom da se ovdje radi o korištenju sredstava fondova Europske unije, u nastavku je mislim potrebno reći i nešto o regionalnoj politici Europske unije. Najkraće rečeno, regionalna politika Europske unije ima za cilj smanjenje gospodarskih i socijalnih razlika između regija i država članica Europske unije. Pri tome regionalna politika pomaže regijama koje imaju nizak gospodarski rast, veliku nezaposlenost ili manji bruto domaći proizvod. Europski koncept regionalizacije ima dakle uglavnom i poglavito gospodarsko utemeljenje. Hrvatska javnost se već jako dugo susreće s pojmovima fondova Europske unije, a da vjerojatno dobar dio građana niti ne zna što oni u stvari znače. Najčešće se spominju strukturni fondovi i kohezijski fond. Strukturni fondovi i kohezijski fond glavni su instrumenti kojima Europska unija financira i provodi takozvanu kohezijsku politiku. A ta kohezijska politika jedna je od brojnih politika Europske unije. Gledano s financijskog značaja radi se o drugoj po redu financijski najznačajnijoj politici, odmah iza zajedničke poljoprivredne politike, evo na koju u aktualnoj 7-godišnjoj perspektivi Europske komisije, ona do 2013. otpada 35,7% ukupnog proračuna Europske unije, odnosno iznosi 308 milijardi eura. Kohezijskom politikom koja se naziva još i takozvanom politikom solidarnosti, Europska unija osigurava sredstva za manje razvijene regije, odnosno zemlje članice Europske unije, i možemo reći da je osnovna svrha kohezijske politike smanjiti značajne gospodarske, socijalne i teritorijalne razlike koje postoje između regija u Europskoj uniji, ali također i jačati globalnu konkurentnost europskog gospodarstva. Upravo u ovim fondovima Europske unije Slavonija i Baranja, ali i sve ostale manje razvijene regije u Republici Hrvatskoj vidjele su priliku svog ubrzanog i uravnoteženog razvoja. Kad je u pitanju korištenje sredstava fondova Europske unije, ponovo ću naglasiti kako su ova sredstva prije svega namijenjena najmanje razvijenim regijama, ali su dostupna i onim srednje i onim najrazvijenijim regijama. Razlika je samo u tome što su im ta sredstva dostupna pod različitim uvjetima. U tom smislu za optimalnu provedbu kohezijske politike Europska unija prepoznaje 3 vrste regija prema njihovoj razvijenosti. Slabije razvijene regije, čiji je BDP po stanovniku ispod 75% prosjeka Europske unije, a njima se odobreni projekti sufinanciraju u iznosu od 75 do 85%. Zatim regije u tranziciji, čiji je BDP po stanovniku od 75 do 90% prosjeka Europske unije, a njihovi projekti se financiraju sa maksimalno 60% sredstava iz Europske unije. I treće, to su jače razvijene regije s BDP-om iznad 90% prosjeka Europske unije, kojima će se odobreni projekti sufinancirati također iz fondova Europske unije,
ali u iznosu do maksimalno 50%. Gledano iz perspektive hrvatskih županija i regija, prema ovoj kategorizaciji u trećoj grupi jače razvijenih regija nalazi se samo grad Zagreb sa 110% prosjeka EU i imat će pravo samo na 50% sufinanciranja sredstava. U drugoj grupi regija u tranziciji nalaze se dvije hrvatske županije, to su Istarska sa 79% prosjeka EU i Primorsko-goranska sa 76% prosjeka. Dok se u prvoj grupi, to su one slabije razvijene, dakle najnerazvijenije, nalaze sve ostale hrvatske županije od Brodsko-posavske sa 34% prosjeka BDP EU do Koprivničko-križevačke sa 58%. Dakle, sredstva iz fondova EU bit će i za najslabije razvijene i za one najjače razvijene. Dakle, bit će sredstava i za Slavoniju i Baranju, a i za Zagreb. No, razlika će biti u tome kako će se sredstva dodjeljivati, odnosno koliko će pojedini projekti unutar svake od regija podijeljenih prema njihovom stupnju razvijenosti biti maksimalno sufinancirani od strane EU. Tu će biti razlika i treba ih biti ako se uistinu želi postići da nerazvijene regije dostignu u razvoju trenutno razvijene ili da u najmanju ruku smanje tu razliku. I da se fondovi EU iskoriste u svrhu postizanja osnovnog cilja njihovog postojanja, a to je smanjenje regionalnih razvojnih razlika. Ovdje posebno treba naglasiti kako nisu točne izjave koje su se, otkako je učinjena ova podjela na dvije statističke regije, mogle čuti od pojedinih predstavnika Vlade Republike Hrvatske kako, na primjer, da nije takva podjela učinjena Zagreb ili na primjer Međimurje ne bi moglo koristiti novac iz fondova EU kako je to izjavio ministar Maras prilikom radnog posjeta Čakovcu prije nekoliko mjeseci. To jednostavno nije istina. I najrazvijenije regije u kakve spada i Zagreb mogu koristiti sredstva iz fondova EU samo po drugačijim uvjetima s maksimalnim sufinanciranjem do 50%. Dakle, nitko od nas nije protiv toga da novac iz fondova EU dođe i u razvijeni Zagreb, ali ne pod istim uvjetima pod kojim je predviđen za nerazvijenu Slavoniju i Baranju i za sve ostale slabije razvijene regije u Hrvatskoj. A u te slabije razvijene regije prema navedenim kriterijima EU spada čak 18 od 21 hrvatske županije. Ako i razvijeni Zagreb i nerazvijena Slavonija i Baranja budu pod istim uvjetima koristili sredstva fondova EU, tada će razlike u razvijenosti hrvatskih regija ne samo ostati iste, nego će se još i drastično povećati. Jer je svakom normalnom jasno da slabije razvijene regije Republike Hrvatske neće imati ravnopravan položaj u odnosu na razvijeni Zagreb, već i zbog toga što siromašni nemaju novca za svoj obvezni udio u sufinanciranju projekata, čak i onih 15 ili 25%, što Zagrebu koji ima 7,5 puta veći proračun od svih slavonsko-baranjskih županija zajedno neće biti problem. Do sada je sa više strana, ne samo od strane HDSSB-a, bilo predlagano da se u svrhu korištenja fondova EU Hrvatska podijeli na 5 ili najmanje 4 statističke regije. I za takvu podjelu na 5 regija zdušno se zalagala i ova današnja Vlada Republike Hrvatske, ali samo dok su bili u oporbi. No umjesto provedbe ove orijentacije i predizbornih obećanja, bez prethodnih najava, bez bilo kakve rasprave, u jeku ljetnih odmora 22. kolovoza 2012. godine osvanula je nova statistička podjela Hrvatske na dvije regije. Umjesto one 3 dobili smo kontinentalnu Hrvatsku i jadransku Hrvatsku. Nova statistička podjela ponovno je izazvala burne rasprave kao i ona na 3 regije 2007. ali ovaj put poglavito županija s područja Slavonije i Baranje. I kada je ova preko noći donijeta odluka izazvala val opravdanih prosvjeda, Vlada Republike Hrvatske se počela braniti neistinama tvrdeći da je nova podjela na dvije regije rezultat zahtjeva Europske komisije. A da su laži kratke noge vrlo brzo se pokazalo i na ovom primjeru. Naime, ne vjerujući ovim opravdanjima hrvatske Vlade, župan Osječko-baranjske županije i predsjednik HDSSB-a dr. Vladimir Šišljagić je 26. rujna prošle godine uputio pismeni upit prema Europskoj komisiji je li točna tvrdnja Vlade Republike Hrvatske da je takva podjela nastala po zahtjevu Europske komisije. I nije prošlo previše vremena dok se iz odgovora Europske komisije nije vidjelo da je ova Vlada u pokušaju opravdavanja svojih nerazumnih odluka spremna na sve, pa čak i ne govoriti istinu. Naime, već 19. listopada 2012. godine iz kabineta povjerenika Europske komisije gospodina Hana stigao je odgovor na postavljeni upit. U tom odgovoru se među ostalim izrijekom navodi sljedeće, citiram: do srpnja 2012. godine regionalna statistika u Hrvatskoj prikupljala se i prenosila Eurostatu vezano za 3 statističke regije NUC2 razine. Podvlačim,
Komisija nije s tim u svezi predlagala nikakve promjene. Završen citat. Grad Zagreb je nesporno u odnosu na sve ostale dijelove Republike Hrvatske najrazvijenije područje, odnosno regija Hrvatske. I kao takav razumljivo kome god bio pridodan u statističku regiju toj regiji kvari, odnosno umjetno poboljšava statističke pokazatelje stupnja razvijenosti. I upravo iz ovog razloga više je puta do sada bilo prijedloga da Grad Zagreb u pogledu podjele na statističke regije, a u svrhu korištenja fondova bude zasebna regija. I svaki put do sada je taj prijedlog odbijan pod izgovorom kako to nije u skladu s odrednicama i praksom Europske komisije. Navodno zbog toga što mu nedostaje nešto više od 7.000 stanovnika do 800.000. A brojni su primjeri u zemljama članicama Europske unije gdje su prisutna ne samo mala, već i znatna odstupanja od propisanog minimalnog i maksimalnog broja stanovnika za NUTS-2 regiju. I sa više od propisanog maksimalnog broja stanovnika, ali i sa manje od minimalno propisanog broja. Imamo tako u Italiji NUTS-2 regiju sa 9 milijuna stanovnika, a u Francuskoj čak sa 11 milijuna stanovnika. Dok čak 14 regija imaju manje od 300.000 stanovnika, a jesu NUTS-2 regije. Od finskog Alanda koji ima kao NUTS-2 regija samo 27.600 stanovnika, preko talijanske Val d'Aoste sa 127.500 tisuća stanovnika do austrijskog Burgenlanda s 285.000 stanovnika. Prema tome, i Zagreb je sa svojih 792.875 stanovnika mogao, da je bilo ne samo volje nego i ustrajnosti i upornosti u pregovorima s Europskom komisijom, a ne samo poslušničkog klimanja glavom, biti zasebna statistička regija. Pri kraju osvrnut ću se i na izvješće Vlade na ovu našu interpelaciju zastupnika Hrvatskog sabora koju smo dobili na klupe. Kao konkretne prednosti i koristi nove podjele na dvije statističke regije, Vlada Republike Hrvatske među ostalim navodi, citiram, da će svi hrvatski krajevi pod jednakim i najpovoljnijim uvjetima moći koristiti sredstva iz fondova Europske unije. To ne bi bilo sporno kada bi sve regije Republike Hrvatske imale istu ili barem približnu startnu poziciju u pogledu do tada postignutog stupnja razvoja. A Zagreb sa svojih 110% prosjeka BDP-a Europske unije već na samom početku je gotovo 3 puta razvijeniji nego cijela Slavonija i Baranja koja ima oko 40% prosjeka BDP-a Europske unije. Korištenjem fondova Europske unije pod jednakim uvjetima za sve gubi osnovni smisao i namjenu uopće ovih fondova, a to je smanjenje razlika u regionalnom razvoju zemalja članica Europske unije. Dapače, ove razlike ne da se neće smanjiti nego će se vrlo brzo još i povećati. Naime, zbog višestruko većeg fiskalnog kapaciteta bogatog Zagreba njemu će biti znatno lakše osigurati potreban broj udjela u sufinanciranju svakog projekta, onih 15 do 25%, nego što će to moći drugi siromašniji i nerazvijeniji hrvatske regije, prije svega Slavonije i Baranje. Jer podsjećam da je proračun grada Zagreba 7,5 puta veći nego proračun svih 5 slavonsko-baranjskih županija zajedno. Nadalje, Vlada Republike Hrvatske navodi kako će ovakva podjela omogućiti objema NUTS-2 regijama, dakle svim hrvatskim krajevima, bez obzira na njihov sadašnji stupanj razvijenosti, zadržavanje statusa regije u cilju to jest cilju konvergencije najmanje iduće dvije financijske perspektive ili idućih 14 godina. Drugim riječima, i bogati i siromašni dijelovi Hrvatske koristit će sredstva namijenjena siromašnima, a ne bogatima, idućih 14 godina. A na taj način onemogućava se siromašne regije Hrvatske da sredstva iz fondova Europske unije namijenjene nerazvijenima, a ne razvijenima koriste ne idućih 14 godina, već ako treba i 40 godina. Pa ne ulazimo mi u Europsku uniju da bismo plaćali samo članarinu, već da nam ona, kada to već sami nismo bili u stanju napraviti, omogući ravnomjeran i uravnotežen razvoj cijele Hrvatske, a ne samo manjeg dijela domovine, prije svega Zagreba, Istre i Kvarnera. I ne ulazimo da bismo što prije potrošili raspoloživa sredstva na način da cijela Hrvatska umjetno dostigne 75% prosjeka BDP-a, a da u stvarnosti Zagreb ode sa sadašnjih 110 na 140 ili više posto, a da mi u Slavoniji i Baranji sa sadašnjih 40 stignemo do maksimalno 50 ili 60% prosjeka BDP-a Europske unije. Kao razlog ovoj podjeli navodi se i to da se njome želi povećati, citiram, potencijal za financiranje razvoja 5 relativno slabije razvijenih županija dotadašnje regije sjeverozapadne Hrvatske, a koje su bile, citiram, u podređenom položaju zbog visoke razine razvijenosti Zagreba koji je s njima bio u toj istoj regiji. Završen citat. I protiv ovog razloga mi nemamo ništa. Ali imamo itekako protiv toga da se u želji da se pomogne županijama sjeverozapadne Hrvatske odmogne i našteti interesima slavonsko-baranjskih županija. Jer sada je smanjena podređena pozicija županija sjeverozapadne Hrvatske,
ali je zbog umjetnog spajanja najbogatijeg Zagreba sa najsiromašnijom Slavonijom i Baranjom njenih 5 županija dovedeno u znatno neravnopravniji položaj u odnosu na ranije, a pogotovo u odnosu na potrebe. Opravdanje da se uključenjem bogatog Zagreba u istu statističku regiju zajedno sa siromašnijim županijama sjeverozapadne Hrvatske, a osobito sa najsiromašnijim slavonsko-baranjskim županijama, povećava ukupni apsorpcijski kapacitet Hrvatske matematički je točna. Ali ovakav način razmišljanja pokazuje da ova Vlada Republike Hrvatske ne vodi brigu o temeljnoj funkciji ovih fondova Europske unije, a to je da su oni prije svega namijenjeni smanjenju regionalnih razvojnih razlika. To je prvenstveni cilj korištenja fondova Europske unije, a ukupni apsorpcijski kapacitet korištenja sredstava iz tih fondova jest važan cilj, ali ne ispred ovog navedenog smanjiti razlike u razvoju hrvatskih regija. I da je bilo istinske volje Vlade Republike Hrvatske, grad Zagreb je i kao zasebna regija mogao koristiti sredstva fondova Europske unije. Samo kao regija koja je iznad 90% prosjeka BDP Europske unije, za svaki projekt imali bi pravo na sufinanciranje od 50, a ne 85%. Kako bi naš narod rekao, iz kotla iz kojeg treba nahraniti gladne i siromašne ne dolaze se hraniti siti i bogati. To je kao da u pučku kuhinju s jednakim pravom dolaze i oni u poderanim cipelama i oni u Mercedesima. To nije niti pravedno niti pošteno, zar ne? Ovakva podjela u kojoj su spojeni razvijeni i nerazvijeni kako bi jeli iz istog kotla, izigravanje i osnovne namjene fondova Europske unije, ali i drska prijevara svih nerazvijenih, osiromašenih i zapostavljenih hrvatskih regija i njenih građana, a osobito Slavonije i Baranje. Što se tiče konstatacije Vlade Republike Hrvatske kako alternativne opcije statističke regionalizacije Hrvatske na NUC2 razini s podjelom na 4 ili 5 regija nisu ostvarive zbog toga što je u pregovorima hrvatskoj strani, citiram, jasno naznačeno da takva opcija ne bi bila prihvatljiva. S obzirom na to da grad Zagreb ima manje od 800 000 stanovnika, ovo nije uvjerljivo. Naprotiv, to je dokaz da su hrvatski pregovarači i na ovom pitanju hrvatske nacionalne interese zastupali šutke klimajući, a ne glasno boreći se za njih. Uvjereni smo da su hrvatski pregovarači čvrsto branili naše interese, Europska komisija ne bi bezuvjetno odbijala naše prijedloge o broju i izgledu naših statističkih regija. U tom smislu navest ću primjer Slovačke. Ona je ušla u Europsku uniju nakon donošenja one uredbe broj 1059 iz 2003. godine o uspostavi zajedničkog razvrstavanja prostornih jedinica za statistiku, na koji se često pozivaju oni koji objašnjavaju zašto Zagreb nije mogao biti zasebna regija. Slovačka, koja je ušla nakon donošenja te uredbe, ima 4 NUC2 regije, a jednoj od njih nedostaje znatno više stanovnika do 800 000 nego Zagrebu. To je NUC2 regija Bratislava kraj sa 609 000 stanovnika. Istina je da su europska tijela odbila prijedlog Vlade Republike Hrvatske iz 2003. godine o podjeli na 5 regija. Ali to nije bilo zbog grada Zagreba kao zasebne regije, jer on u tom prijedlogu i nije bio zasebno nego kao dio regije takozvane središnje Hrvatske sa još 4 županije. No istina je i to da je potom Državni zavod za statistiku Republike Hrvatske u veljači 2005. godine izradio novi prijedlog s 4 regije u kojem je grad Zagreb zajedno sa Zagrebačkom županijom činio takozvanu Zagrebačku regiju. A uz tu regiju još su bile središnja Hrvatska, Jadranska Hrvatska i Istočna Hrvatska, odnosno Slavonija i Baranja. Ovaj prijedlog iz 2005. je prihvaćen od strane europskih tijela i uvršten u nomenklaturu teritorijalnih jedinica za statistiku Eurostata. No, naknadno je tadašnja Vlada, a ne Europska komisija, usprotivila se ovom već od strane Europske unije prihvaćenom prijedlogu, pa je 2006. godine poslala u tijela Europske unije prijedlog o podjeli na 2 regije, što je tada Opća uprava za regionalnu politiku Europske unije odbila 2007. godine. 2006. Godinu dana kasnije, 2007. konačno prihvaćena je ona sad već stara podjela na 3 statističke regije. Sjećamo se mi tada i reakcija i riječi i gospođe ministrice Vesne Pusić i bivšeg prvog potpredsjednika Radimira Čačića koji je tada prijetio čak i referendumom. Rekao je, to je dugoročno strateško žrtvovanje sjeverne Hrvatske, ali nanošenje štete cijeloj Hrvatskoj. To je 100% politička odluka, ona nema nikakve veze sa strukom, isticao je gospodin Radimir Čačić. A današnja ministrica vanjskih poslova izrekla je sljedeće, citiram: iako smo ispregovarali 3 statističke regije, ugovoreno je da se one mogu promijeniti nakon popisa stanovništva ove godine, dakle 2011. Jedini uvjet je da ih ne smije biti više od 5. Podjela na 5 regija je logičnija i bliža zdravoj pameti jer omogućava da što više regija povuče novac. Završen citat. To je izrekla ministrica Pusić. Ovo pitanje nije ostalo bez odjeka, pa već sam rekao da je u planu 21 bilo rečeno da će biti 5 regija, evo na kraju smo završili na ove 2. Naglašavanje Vlade
kako zadržavanje grada Zagreba unutar kategorije regija s najpovoljnijim uvjetima korištenja fondova ima posebno značenje u smislu podizanja ukupnog apsorpcijskog kapaciteta za fondove EU jer je, citiram, apsorpcijska snaga i potencijal grada Zagreba posebno važna u područjima kao što je znanstveno-istraživačka djelatnost i tehnološki razvoj gdje je projekte na području grada Zagreba vrlo teško zamijeniti odgovarajućim projektima u drugim područjima Republike Hrvatske. Završen citat. Ovo je izrazito podcjenjivački prema svim ostalim, u najmanju ruku barem sveučilišnim centrima u Republici Hrvatskoj. Zar mislite da je sva pamet Hrvatske skoncentrirana u Zagrebu, a da svi mi koji živimo u drugim područjima Hrvatske da smo priglupi i maloumni pa da se i mi ne znamo baviti znanstveno-istraživačkom djelatnošću i da nam ne treba tehnološki razvoj? I ovo je dokaz da je naše strahovanje kako će najveći dio sredstava iz fondova ovakvom podjelom na dvije regije završiti upravo u Zagrebu, a nama u drugim područjima ostaće mrvice koje će razliku razvijenosti još i povećati. Pokušaj opravdanja ove neopravdive odluke o podjeli na dvije regije kojim Vlada Republike Hrvatske navodi u svom odgovoru kako to, citiram, ne znači da se u nekom drugom vremenskom trenutku neće pojaviti potreba za njenom promjenom, u najmanju ruku je licemjeran jer i sama Vlada podsjeća na poznatu činjenicu da je prema propisima EU promjene u NUTS klasifikaciji moguće predlagati svake 3 godine, ali i te eventualne promjene tijekom tekuće financijske perspektive stupaju na snagu tek na početku idućeg proračunskog razdoblja, to znači tek 2020. godine najranije. Vlada Republike Hrvatske na kraju, evo u svezi naših konkretnih prigovora iz interpelacije, dala i sljedeća objašnjenja. O prigovoru o isključenju javnosti. Objašnjenje Vlade da je tome razlog to što nije bilo dovoljno vremena za raspravu jer je komisija tražila, Europska komisija, da dogovor hrvatske strane EU mora biti donijet najkasnije do kraja srpnja 2012. godine nema nikakvog smisla. Pa ova je Vlada u Banske dvore ušla u 12. mjesecu 2011. godine, imala je 8 mjeseci vremena da se provede, da je željela, itekako kvalitetna rasprava o novoj podjeli Hrvatske na statističke regije. Već sam rekao i o odgovoru koji smo dobili u pismu doktoru Šišljagiću, a evo drugi prigovor. O kriterijima za raspodjelu dodijeljenih sredstava prema regijama. Objašnjenje Vlade kako je zadatak i ovlast Vlade Hrvatske da odluči koliko će od raspoloživih sredstava usmjeriti na pojedina područja unutar zemlje jest razlogom za našu i više nego opravdanu bojazan. Naime, imajući u vidu kakav odnos prema Slavoniji i Baranji ovih 14 mjeseci svog stolovanja u Banskim dvorima ima ova SDP-ova Vlada, onda nama u Slavoniji i Baranji zaista ne preostaje drugo nego već sada reći kuku nama od ove Kukuriku Vlade. Smanjenje sredstava u državnom proračunu za poljoprivredu, ukinuti poticaj poljoprivrednicima, deranje kože poljoprivrednicima pri legalizaciji objekata za poljoprivrednu proizvodnju, novi Zakon o poljoprivrednom zemljištu koji ne samo pogoduje velikima već svjesno uništava male, trošarine, nameti, porezi, treba li još razloga za opravdati naša strahovanja? Vi se kao i prethodna HDZ-ova vlast Slavonije i Baranje sjetite samo od izbora do izbora, a kad se dodjeljuju sredstva tad se ponašate po modelu sit gladnom ne vjeruje. I mi vjerujemo da ćemo i dobiti nešto, no znajući kolike su naše financijske mogućnosti za vlastitim sudjelovanjem u tim projektima u odnosu na Zagreb, jasno je da će nama ići male investicije, a velike su rezervirane za one koji imaju novac. Osnovna zadaća Vlade Republike Hrvatske kako bi osigurala što veću apsorpciju raspoloživih sredstava fondova EU jest osigurati sredstva za nerazvijene regije koje imaju projekte, ali nemaju niti onih 15 do 25% potrebnih vlastitih sredstava za sudjelovanje u realizaciji istih. Tako se povećava apsorpcijski kapacitet dostupnih sredstava, a ne stavljanjem u isti koš i onih koji ta sredstva imaju i onih koji se o njima mogu samo sanjati. I ovdje želim nešto još posebno reći. Mi projekte za Slavoniju i Baranju imamo, ali nemamo novaca za vlastito sudjelovanje. Samo na području Osječko-baranjske županije u ovom trenutku u raznim fazama pripremljenosti projekata je u vrijednosti od 2,8 milijardi eura. Da bi se osiguralo minimalno 15% vlastitih sredstava za realizaciju ovih projekata trebali bismo imati 420 milijuna eura, odnosno 3,15 milijardi kuna. Razumljivo je da mi ne očekujemo sve to realizirati u jednoj godini. Kad bi to podijelili na 7 godina koliko traje višegodišnji financijski okvir, onda bi nam trebalo godišnje 450 milijuna kuna samo za ovih 15% za Osječko-baranjsku županiju. I jasno je malom djetetu da o tim novcima bez pomoći države možemo samo sanjati. A Vlada se hvali kako je za 2013. godinu osigurala 120 milijuna kuna za pomoć lokalnim i županijskim jedinicama te ostalim nositeljima projekata u cijeloj Hrvatskoj. 120 milijuna kuna za sve općine, gradove, županije i ostali nositelji za cijelu Hrvatsku, a samo za osiguravanje 15% sredstava za projekte u Osječko-baranjskoj županiji godišnje bi trebalo 450 milijuna kuna. I na kraju,
Zaključno i više nego jasno da je ovakva podjela Republike Hrvatske na dvije statističke regije krajnje nepravedna prema Slavoniji i Baranji kao njenoj najnerazvijenijoj i najsiromašnijoj regiji. Takvom podjelom bogati će biti još bogatiji, a siromašni još siromašniji. Zato predlažemo Hrvatskom saboru donošenje sljedećeg zaključka: da se zaduži Državni zavod za statistiku da odredi novu nacionalnu klasifikaciju prostornih jedinica za statistiku kojom će se odrediti nova statistička podjela statističkih regija druge razine na način da se formira ili na razini NUS2 5 regija i to Slavonija i Baranja, Dalmacija, Grad Zagreb, jugozapadna Hrvatska, sjeverozapadna Hrvatska. Sve bi brojali u stanovnicima od 792 tisuće koliko Grad Zagreb, preko 806 tisuća Slavonija, evo završavam, do 976 tisuća sjeverozapadne Hrvatske bez Grada Zagreba. Alternativno moguća je podjela na 4 regije u kojoj bi ostalo isto, jedino bi Grad Zagreb, ako ne prolazi sam, njemu bi bila pridodana Zagrebačka županija i onda bi oni činili središnju Hrvatsku kao što je bilo u onoj varijanti koja je već bila prihvatljiva. I na kraju, nadam se da će naša današnja rasprava i od strane predstavnika Vlade biti temeljena ne samo na emocijama nego i na argumentima. Smatramo da još uvijek nije prekasno, Hrvatska tek 1. srpnja treba ući u EU, da još uvijek ako ima dobre volje nije prekasno da nešto promijenimo. Hvala. Hvala.